financiranje investicijskih projekata poput izgradnje prometnica, škola, vrtića, studentskih domova, bolnica, sve je lakše uz pomoć europskih sredstava. Koliko se napravilo u ovih, ajmo reći, 7 zadnjih mjeseci, dovoljno govori podatak da je Hrvatska u cijeloj prošloj godini za vrijeme rada prošle vlade povukla iz EU fondova negdje nešto sitno preko 4 milijarde kuna. Mi smo u 7 mjeseci povukli 5,3 milijarde. A do kraja godine, ističe i dalje aktualni tehnički ministar, očekuju između 8 i 9 milijardi kuna. I to samo pokazuje da se može. Raspisali smo dvostruko više natječaja nego u cijeloj prošloj godini. Dvostruko brže rješavamo predmete. Na stotine projekata iz sektora poduzetništva, poljoprivrede, ruralnog razvoja, energetske učinkovitosti i drugih područja prošlo je do sada kroz ruke Županijske razvojne agencije CTR. Od početka ove godine prijavljena su 24 projekta vrijedna više od 80 milijuna kuna. S tim da intenzivno radimo i dalje na pripremi projekata i puno projekata je sada u pripremnoj fazi i završnoj fazi, kod prijave, tako da do kraja godine očekujemo još 60 projekata koji će se prijaviti. Vrijednosti 125 milijuna kuna. Sve ukupno kada podvučemo crtu, to je negdje oko 85 projekata vrijednosti 210 milijuna kuna. Rezultat je to i većeg broja natječaja u ovoj godini, ističu iz CTR-a. Među nizom uspješnih projekata koji će biti od šireg društvenog značaja, zasigurno je i onaj kandidiran u suradnji s općom bolnicom dr. Josip Benčević pod nazivom Kraći put do zdravlja. Upravo je jučer prijavljen projekt dnevne bolnice vrijednosti 40 milijuna kuna, tako da očekujemo uspješnu realizaciju tog projekta. To će biti projekt od iznimne važnosti za našu bolnicu, za naš grad i za našu županiju. Što se većih projekata iz područja zdravstva tiče, u pripremi je još jedan. Kojeg će korisnici biti, dakle, domovi zdravlja, dom zdravlja Nova Gradiška i dom zdravlja Slavonski Brod. Korak prema uspjehu zasigurno je i lakša priprema projekata. To znači manje dokumentacije, brža procedura, smanjenje administracije. To smo sad dosta pojednostavili, iako još trebamo raditi na tome i te procedure maksimalno skratiti i pojednostaviti. Ne može se desiti da vi na natječaj predajete 27 kila dokumentacije, kao recimo što je bio slučaj u kulturnoj baštini. Evo recimo kod Agroneta prije u IPARD programu i u ruralnom razvoju, dakle, smo znali slati praktički projekte, dokumentacija je bila teška od 5 do 10 kila. Sada Agronet sustav omogućava, dakle, online prijavu svih tih dokumenata i na kraju šaljete u biti jedan list papira. Sada s jednim, a prema najavama iz ministarstva, krajnji cilj je prijava bez ijednog papira. I to ćemo, vjerujem, i napraviti s 1.1.2017. Uvodimo potpuno novi informatički sustav. Sve ćete prijavljivati jednim klikom miša, odnosno na tipkovnicu, sve ćete dizati na servere, na web, bez jednog papira, nama eventualno poslati CD sa kopijom te dokumentacije. Želja svih u sustavu je manje papira i administracije, a više dobrih ideja i projekata. To je u konačnici više novca iz Europske unije uloženog u kvalitetne dugoročne projekte koji će biti generatori lokalnog i regionalnog razvoja.